nakon prvog turnira i osvojenih četiri bodova idemo za Slovačku. Probamo da napravimo još jedan dobar rezultat kao što je bio ovaj u Podgorici. Prvog dana turnira igramo protiv favorizovane domać, protiv favorizovanog domaćina, protiv reprezentacije Slovačke. U nedelju smo vidjeli da je koliko je Slovačka u stvari jedna ozbiljna reprezentacija i koliko, zbog čega je redovan učesnik Evropskog prvenstva. Gdje nas je onako dobila 3-0, potpuno zasluženo iako smo mi i taj meč odigrali onako dosta korektno mislim da je Slovačka pokazala jedan ozbiljan, ozbiljan nivo odbojke e, nadam se da će nam taj meč služiti onako za jedno uigravanje mislim, ako nam se ukaže šansa svakako da ćemo probati i da dobijemo meč ali za nas ključan meč je drugog dana protiv Finske gdje bi sa pobjedom anulirali poraz od 3 koji smo imali ovdje i onda posljednjeg dana bi eventualno se borili za, za, za da se kvalifikujemo za Europsko prvenstvo protiv reprezentacije Kosova. Nadam se prije svega da ćemo svi biti zdravi, da će igračice koje pođu za, za Slovačku se vratiti zdrave, jer do sada nismo imali baš previše sreće sa povredama. Nadam se da će, to, da će se to ovoga puta promijeniti.